U četvrtak 19.11. 2020. godine na zagrebačkom Mirogoju upriličen je posljednji ispraćaj Krunoslava Kiće Slabinca, velikog kompozitora i pjevača. U 12 sati i 40 minuta, tačno u vrijeme kad je počeo posljednji ispraćaj ovog velikog umjetnika, u više slavonskih gradova i mjesta njegovi prijatelji zasvirali su i zapjevali jedan od njegovih najvećih hitova. Otišao je s mirisima jutra, nakon kojeg su se redali i brojni drugi hitovi ovog pjevača. Posebno je bilo dirljivo u Kićinom rodnom Osijeku. Na centralnom gradskom trgu okupilo se stotine Osječana kako bi se i na ovaj način oprostili od svog Kiće. Na popularnoj osječkoj promenadi Osječani su se spustili do Drave i u nju pustili na hiljade crvenih ruža za svog Kiću. Slično je bilo i u Valpovu. Posljednje počivalište Krunoslava Kiće Slabinca je među zaslužnim građanima u Aleji Velikana na zagrebačkom Mirogoju.